Bjelopoljac Dragan Filurija jutros je sa strahom ispratio sina na nastavu na koju nije išao 29. septembra kada ga je iz Bjelopoljske osnovne škole Pavle Žižić odveo povrijeđenog. Pola osam sam izveo na kombi ovdje, uputio ga. U 8:05 su me zvali, kaže dijete ti je palo, udarilo je glavom u zid i u nesvesnom je stanju. Dijete je dobilo potres mozga. Imao je hematom na glavi. Ovo je već treći put kako dječak dobija povrede u ovoj školi, zbog čega otac sumnja na vršnjačko nasilje. Prvi put bilo na njegov rođendan, dva mladića momčići su ga prebili. Drugi put mu je brat od strica ovoga malog slomio ruku u maju, igrajući se djeca loptu, on je šutirao jako loptu i slomio mu je ruku. Filurija je o svim slučajevima obavijestio upravu škole, a nakon trećeg puta nezadovoljan njihovom reakcijom, slučaj je prijavio i MUP-u, Centru za socijalni rad i prosvjetnoj inspekciji, iz koje su nam saopštili da je inspekcijski nadzor u toku. Iz uprave škole su Ministarstvu prosvjete saopštili da se dječak povrijedio tokom igre i da se ne radi o vršnjačkom nasilju. Tvrde da se sapleo i udario glavom o zid. Zbog toga je navodno bio kratko u nesvijesti, a pomoć mu je ukazalo prisutno nastavno osoblje. Nakon što se osvijestio, učenik je odveden u ambulantu. Dječak, kao i ostali učenici, su tvrdili da nije bilo nikakvog nasilja, te da su se samo igrali. Međutim, na video snimcima od spornog dana u koje smo imali uvid, vidi se guranje djece, nakon čega je dječak pao i udario glavom o zid. Iz Centra za socijalni rad zato su obavijestili bjelopoljsku policiju da sumnjaju na vršnjačko nasilje. Uspostavit će se saradnja sa školom u cilju rješavanja eventualne konfliktne situacije. U školi treba organizovati i održati radionicu na temu vršnjačkog nasilja u cilju nenasilnog rješavanja konflikata. A Dragan Filurija ističe da sva tri slučaja treba riješiti kako više ne bi strahom pratio sina u školu.